Galerija Martin Borković Nacionalnog svetišta Svetog Josipa u Karlovcu u župnoj crkvi Svetog Josipa na Mertojaku u Splitu priredila je izložbu Ljepota Svetog Josipa, koja je otvorena 28. veljače. Na otvaranju su o značenju Svetog Josipa za njihov život te o izloženim umjetninama govorili župnik Don Vjenceslav Kujundžić, domaćin izložbe, likovni kritičar Stanko Špoljarić, u ime autora Josip Boteri Dini, te monsignor Antun Sente, rektor Josipovog svetišta i organizator izložbe. Riječ je o izložbi koja je u godini Svetog Josipa bila prezentirana u Nacionalnom svetištu u Karlovcu, a u Split je došla ususret proslave svetkovine Svetog Josipa, zaručnika Marina, koji se na poseban način štuje upravo u njegovoj župi na Mertojaku. Župnik Don Vjenceslav Kujundžić iskazao je radost što je ova izložba stigla u Split, te je naglasio neraskidivu vezu njegove župe i nacionalnog svetišta Svetog Josipa u Karlovcu, u kojeg župljani hodočaste svake godine. Gledajući Hrvatsko nacionalno svetište koje je duša, baš duša, razmišljao sam da bi ovo moglo biti jedno lijepo svetište za ovo područje dole. Jer Sveti je Josip čudesan svetac, baš čudesan, toliko drag. Nije slučajno izabran za zaštitnika naše domovine. Zaštitnik obitelji, domovine i crkve. Ništa ljepše i ništa veće. A štovanje, vjerujem da je to baš zbog naglaska na Hrvatskom nacionalnom svetištu, je počelo rasti. Ja ovdje vidim kod župljana, svaku srijedu mi štujemo posebno Svetog Josipa. Ne samo 9 srijeda ili deveticu, nego svaku srijedu u godinu. I okupljaju se vjernici, dolaze iz drugih župa i tako. Baš se poče štovati i častiti. Monsignor Antun Sente, organizator izložbe, izrazio je želju da ova izložba obiđe cijelu Hrvatsku, da svojom ljepotom doprinese još većem štovanju ovog divnog sveca. Također, govorio je o povezanosti Splita i svetišta u Karlovcu u likovnom smislu. Naime, na izložbi se može vidjeti i slika Svetog Josipa, koju je prije 60 godina naslikao svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije Don Marijan Ivan Čagalj, dok je bio student u Zagrebu. Taj bogoslov je naslikao sliku i predao ju svećeniku Karlovačkom Marijanu Radanoviću i slika je bila tamo. Kasnije se izgradila crkva i ta slika jedno vrijeme dok se nije komplet riješilo glavni oltar, stajala kao glavna slika na glavnom oltaru. Ja sam vidio te stare fotografije, ali ne bi ja to čak niti znao, dok prije godinu dana me sam taj autor nije nazvao i pitao toj slici. Naravno, on mi je prošlo kroz glavu da je to ta slika, fotografirao sam, došao sam ovdje u Split, napravio jedan kratki intervju s njim, objavio to sve u glasniku Svetog Josipa i kad smo pripremali ovu izložbu, iako ona nije bila u toj prvotnoj postavi, da tako kažem, izložbe ljepote Svetog Josipa, svakako sam htio da ona uđe u ovu izložbu i evo sada je ona tu i čini mi se da je nekako jako dobra priča to. Žao mi je što autor, evo svećenik, nije mogao biti ovdje na otvaranju, naime trenutno već je on u visokim godinama i zbog opravdanih bolesnih razloga, ali vjerujem da će se oporaviti, da će doći ovdje. Posebni pozdrav i zahvalu izrekao je splitskim autorima koji su dio izložbe, a koji su također došli na ovo otvaranje. A to su Ana Marija Boteri Peruzović, Josip Boteri Dini, časna sestra Zdravka Milić i Karin Grenc. Svetog Josipa je posebno teško slikati zato što, evo, kao što je večeras rečeno, niti jednu riječ nemamo zapisanu iz njegovih usta u Bibliji. Znači, stvarno moramo upotrijebiti ne samo maštu, nego moramo upotrijebiti sve svoje duhovne resurse, dubine, ući i pronaći što on za nas znači, kako ga osjećamo, kako on zrači, koja je njegova uloga i sad to pokušati pretočiti u svoj likovni govor stvarno nije jednostavno. Ali baš se može osjetiti kako umjetnici s toplinom mu prilaze. Sveti Josip je stvarno sinonim topline, blagosti, ali i snage, odlučnosti. Mi znamo da je on zaslužan za puno toga i kad ništa nije izrečeno, da je on bio taj koji je stvari vodio i branio. I eto, njegova uloga je velika, a naš mali doprinos da njegov lik ostane ovjekovječen je evo ovdje vidljiv u ovoj crkvi. Izložba putuje po Hrvatskoj i više puta su ljudi reagirali pozitivno na nju, da im na neki način prikazujemo Josipa na nov način, na drugačiji, i da im
neka od slika barem bude bliska. Izložbu je otvorio profesor dr. Ivan Bodrožić, suradnik lista Glasnik Svetog Josipa, koji je istaknuo kako ga je pisanje za taj list potaknulo da više upozna i uzljubi Svetog Josipa. Izložba sa 30 djela poznatih umjetnika u Splitu će biti izložena do svibnja.